Sa 16 glasova za, 10 protiv i 2 suzdržana, općinsko vijeće potvrdilo je opoziv načelnika Srđana Mandića. Sjednica općinskog vijeća bila je burna, obilježile su je rasprave i česte pauze, zbog čega se spekulisalo i o kupovini ruku. Ono što je sigurno, konačnu riječ o opozivu reći će građani na referendumu, a načelnik Mandić poručio je kako se ne plaši referenduma, te je najavio početak kampanje. Osim toga, Mandić je poručio da su danas NIP, stranka za Bosnu i Hercegovinu, jedan vijećnik SBB-a i bivši vijećnici SDA srušili trojku u centru. Pitanje je, mogu li ove turbulencije iz centra da sruše trojku i na ostalim nivoima? Kakvi su odnosi unutar trojke, govori i reakcija predsjednika naše stranke Edina Forte, koji je kratko napisao, sa ovakvim partnerima ne trebaju nam neprijatelji. Nakon burne rasprave, Općinsko vijeće Centar potvrdilo je odluke sa 6. vanredne sjednice o pokretanju postupka opoziva načelnika Srđana Mandića. Za je glasalo 16, protiv 10, a suzdržana su bila 2 vijećnika. Sjednici je prisustvovalo 27 vijećnika, dok su 4 bila odsutna. Vijećnici su odbacili Mandićev zahtjev za preispitivanje opoziva, te ta tačka nije uvrštena na dnevni red. Mandić je, podsjetimo, ranije kazao da nisu ispoštovane procedure na prethodnoj sjednici, na kojoj je za njegov opoziv glasalo 18 vijećnika. Član 2. Potvrđuje se uputstvo za provođenje postupka opoziva načelnika općine Centar Sarajevo, koje je općinsko vijeće općine Centar Sarajevo donijelo na 6. vanrednoj sjednici održanoj 27.7.2023. godine. Potvrđuje se odluka o imenovanju Komisije za provođenje postupka opoziva načelnika općine Centar Sarajevo broj 01-04-181/23 koju je općinsko vijeće općine Centar Sarajevo donijelo na 6. vanrednoj sjednici održanoj 27.7.2023. godine. Član 4. Ova odluka stupa na snagu narednog dana od dana objavljivanja u službenim novinama kantona Sarajevo. Sjednica je bila napeta. Vijećnici NIP-a i naše stranke nekoliko puta tražili su pauzu, zbog čega su ih pojedini vijećnici optužili da kupuju ruke. Sjednicu su također obilježila i razne rasprave te netrpeljivosti. U oči same sjednice oglasili su se iz SDA Centar, tvrdeći da je opoziv Mandića upitan. Vijećnici trpe pritiske te dobijaju ponude koje ne sadrže nikakve programske ili projektne stavke, već isključivo lične benefite. Oni koji odbijaju ponude izloženi su pritiscima i prijetnjama, što je rezultiralo iznenadnim odlascima vijećnika na službene puteve i odmore. Nakon izglasanog opoziva od strane općinskog vijeća uslijedit će referendum na kojem će građani odlučiti daljnu sudbinu načelnika općine Centar. Mandić poručuje da se ne boji referenduma. Desila se jedna situacija koju zaista nismo ni željeli, ni uzrokovali i ono što mogu da izrazim jeste jednu, zaista tužan sam zato što se na ovaj način završila jedna lijepa priča kada je opština Centar u pitanju i kada je saradnja sa strankom Narod i Pravda. Suludo je raditi ovo u trenutku kada se izbori dešavaju za godinu dana, kada, i to je ono što sam ja cijelo vrijeme potencirao, dakle nije mene strah referenduma. Od ovog momenta počinje moja kampanja za referendum, ja se predati neću. Sve one optužbe koje sam čuo i koje ste vi mogli čuti odbacujem, za neke će sigurno biti pokrenute krivične prijave, odnosno tužbe za klevetu, jer ovo više nije priča da li je Srđan Mandić dobar načelnik ili nije, ovo je puno krupnije od toga, ja neću. Dolazi nam najljepši dio godine i neću narednih 7 dana iznositi ono što imam da kažem. Građani će odlučiti, ja ih pozivam. Znam da nemamo iskustva sa referendumima, da razmisle u ovih mjesec dana o svemu što se je dešavalo prethodne 3 godine i da izađu na referendum i neka oni odluče ko je bio u pravu. Danas je Narod i Pravda, Stranka za Bosnu i Hercegovinu, jedan vijećnik SBB-a i bivši vijećnici SDA srušili trojku u opštini Centar. To nije uradio načelnik Mandić. Podršku Mandiću pružilo je i nekoliko vijećnika. Srđan Mandić je načelnik opštine Centar i to će ostati. To ovo nek niko ne sumnja. Srđan Mandić nije samo načelnik opštine Centar. Srđan Mandić je čovjek koji je postao načelnik opštine Centar kao jedan od najboljih komunalnih ministara. I baš ti koji danas govore nešto o njemu, su, znajući njegov rad i njegovu etiku, tada njemu dali to svo povjerenje da on bude taj koji će biti kandidat.
Nemojte zaboraviti jednu stvar. Puno toga je lično rečeno zadnjih par dana. I zbog toga ja se nadam da će biti dosta sudskih epiloga. Ja želim da podcrtam da opštinska organizacija Centar kao baza naše stranke, kao baštinjenje najcjenjenijih članova koji djeluju u političkom životu od državnog nivoa do federalnog, kantonalnog i općinskih nivoa diljem Bosne i Hercegovine, čvrsto stoji u svoga načelnika. Nažalost, to naše, uslovno rečeno, popuštanje, odnosno to naše zagovaranje kompromisa od naših koalicijalnih partnera u opštini Centar je shvaćeno kao naša slabost, a ne kao naša zrelost i mudrost, pa su učinili ovaj udarac u leđa koalicijalnim partnerima. 16. ruka, za nju smo dobili objašnjenje zašto je ta 16. ruka glasala protiv opoziva. Ta 16. ruka je rekla da je glasala zato što je smijenjena sa pozicije direktora Skenderije. Znači, ovdje ne pričamo o opozivu načelnika Mandića koji nije radio transparentno, koji je radio na ivici zakona, koji nije poštovao Ustav Bosne i Hercegovine. Ovdje pričamo o smjeni jednog časnog čovjeka, kako je moj kolega Girt rekao, koji se usudio suprotstaviti i dići glas na svu nepravdu. Ovo na čast vijećnicima Naroda i pravde. Svi ostali koji učestvuju u ovoj durmi, očito učestvuju iz svojih ličnih interesa. Na opoziv Mandića reagovao je Edin Forto sa porukom da im sa ovakvim partnerima ne trebaju neprijatelji. Inicijativu za pokretanje opoziva, podsjećamo, ranije su potpisali vijećnice NIP-a, SBB-a i dio nezavisnih vijećnika. Referendum u općini Centar biće održan 17. septembra.